Inače, pozitivna psihologija je relativno mlada grana psihologije koja se bavi temama uspješnog i uspunjenog života, razvijanjem talenata i snaga, optimizma, otpornosti na izazove i životne poteškoće, pozitivnih emocija i smislenog života. Temeljno načelo pozitivne psihologije je da ljude želi voditi, da ljudi žele voditi ispunjen život, život željenog življenja, da žele razvijati ono najbolje u sebi, ostvariti kvalitetne veze s drugima i prije svega uživati u ljubavi, u radu, igri i ispunjavanju svojih potencijala. Pozitivna psihologija se bavi znanstvenim istraživanjem svih spomenutih tema, te primjerom zaključaka tih istraživanja u organizacijama, u edukaciji, u terapiji, u osobnom razvoju i mnogim drugim životnim područjima, a s ciljem poboljšanja kvalitete života i razvoja ljudskih potencijala. Za vas smo za danas pripremili tri inspirativna govora i panel diskusiju u kojoj ćete i vi u drugom dijelu moći učestvovati. Kako je zamišljen današnji raspored? Dakle, nakon ovog kratkog uvoda i otvaranja, slijedi nam prvi dio, to jest prvo predavanje koje ćemo održati Mirna Smidt na temu priče o sreći. Nakon toga profesorica Dubravka Miković održat će kratko predavanje psihološko cijepljenje djece. Kao treći predavač pojavit će se Ivana Štulić s temom 4 primjene pozitivne psihologije na vaš život. I nakon toga će uslijediti panel diskusija o kojoj smo govorili. Krenut ćemo s našim prvim današnjim predavanjem koje će nam održati Mirna Smidt. Evo par riječi o voditeljici ovog predavanja. Mirna Smidt je inače trenerica i coach pozitivne psihologije i profesionalnih vještina. Pokretač je Positive Psychology Meetupa u Zagrebu, inicijative za promociju pozitivne psihologije, i Happiness Akademije, inicijative za edukaciju iz pozitivne psihologije na europskoj razini. Mirna obožava učenje, nova iskustva, avanture i internacionalno okruženje. Uz puno zanimljivih životnih iskustava, živjela je u tri različite zemlje, 10 godina radila u globalnim i internacionalnim timovima jedne od najutjecajnijih svjetskih kompanija. Održala je radionice u preko 15 zemalja i proputovala 70 zemalja. Ona je prva osoba u Hrvatskoj i jedna od prvih u Europi sa diplomom sa Masters of Applied Positive Psychology iz Cambridgea. Ova izuzetno svestrana osoba djeluje kao trener profesionalnih vještina, kao trener trenera, coach, NLP Master Practitioner i još mnogo, mnogo toga. Mirna će nas danas uvesti u temu pozitivne psihologije kroz par priča o sreći iz različitih dijelova svijeta i na primjeru tih priča pokazati čime se sve pozitivna psihologija bavi te kako unijeti malo više sreće u naš vlastiti život. Mirna, izvolite. Dobro večer svima. Kao prvo, oduševljena sam vidjeti ovog interesa za teme pozitivne psihologije, sreće, sretnog života. Kad smo Ivana i ja na njenu ideju krenuli organizirati ovu konferenciju, nismo bili sigurni što očekivati od odaziva, tako da mi je stvar jako lijepo vidjeti da je bilo toliko interesa. Dakle, moje ime je Mirna, kao što ste već čuli, i moj zadatak večeras je da vas uvedem u temu današnje večeri, nekih 15 minuta. To ću učiniti kroz tri kratke priče. Te kratke priče o sretnim pojedincima i sretnim i ispunjenim životima, kroz koje ću vam reći malo više o pozitivnoj psihologiji, čime se ona bavi i nekoliko možda, ne mogu reći najbitnijih, ali nekoliko konkretnih zaključaka koja pozitivna psihologija daje za ostvarivanje sretnijih života. Tako da, je li to zvuči ok? To za teme možete se složiti. Ok, dragi. Pa evo ove tri priče o sretnim životima dolaze od jednog novinara, kojeg je jako zainteresiralo to što se u World Happiness Reportu, svjetskom izvješću o sreći, koje svake godine izdaje UN, zapravo mislim da su ga danas izdali na svjetski dan sreće za 2018. Uvijek se pojavljuje neka rang lista najsretnijih zemalja na svijetu. I nekako na toj rang listi se uvijek pojavljuju iste zemlje pri vrhu. I malo se mijenja ta pozicija, ali uvijek se drže isti set zemalja u tom nekakvom pojmu najsretnijih zemalja svijeta. Pa njega je to zainteresiralo zbog toga što su te zemlje jako različite i odlučio je posjetiti tri takve zemlje
i pronaći tamo neka tri sretna pojedinca, kako se čini sretni, koji kažu da su sretni, i ispričati njihove priče, da bi vidio šta to zapravo znači sretan život. Pa njegova prva priča je o Alejandru iz Kostarike. Otišao u Kostariku i pitao onako par ljudi ko je neki sretan pojedinac ovdje i svi su onako, e, ovaj je totalni veseljak. Alejandro je Kostarikanac koji ima 57 godina, ima obitelj, dvoje djece i živi u centralnoj dolini Kostarike u jednom dosta malom gradu. Živi jednim dosta onako jednostavnim životom. Njegov posao je prodavač voća i povrća na jednoj velikoj tržnici. Alejandro na posao ide pješke i radi taj isti posao praktički od kad zna za sebe i jako voli svoj posao. S jedne strane ga voli zato jer je dosta opušten, radi 40 sati tjedno, nema nekih velikih stresova, ali s druge strane ga voli zato jer je Alejandro jako veliki komunikator koji jako voli upoznavati nove ljude, izmjenjivati različite ideje, šale, puno se družiti, puno komunicirati s drugima. Tako da on dane na poslu provodi puno u toj pozitivnoj komunikaciji, u tim pozitivnim emocijama, u pozitivnim izmjenama sa drugim ljudima, sa kolegama, sa kupcima i to ga čini dosta sretnim i zadovoljnim i opuštenim. Kada Alejandro ne radi, često volontira u nekim od organizacija, on ne prečesto, nekad volontira u nekim dobrotvornim organizacijama i zapravo većinu svog vremena, slobodnog vremena, Alejandro provodi u druženju s prijateljima. Ima jedan krug dosta bliskih prijatelja na koje zna da uvijek može računati, s kojima uvijek se ugodno osjeća, s kojima se već dugo zna. Tako da većinu vremena uživa u njihovom društvu i to ga čini dosta na neki način zadovoljnim u svakodnevnom životu. Subotom igra nogomet, oko koji je jako strastven, a nedjeljom ide na misu gdje se opet vidi sa nekom svom zajednicom, obitelji i opet istim krugom prijatelja. Pa eto, Alejandro iz Kostarike je jedan primjer nekog koji je sretan i zadovoljan svojim životom. Naš drugi primjer, naša druga priča je potpuno drugačija, barem krenuši od zemlje u kojoj se nalazi. Sis živi u Danskoj, u malom gradiću, Alborgu, ima 35 godina i živi sa svojim mužem i troje djece, u sretnom braku, u sretnoj obitelji. Sis živi u jednoj stambenoj zajednici koja je dosta tipična za Dansku, u kojoj njena obitelj živi u svojoj vlastitoj maloj kućici, ali isto tako živi u jednom većem stambenom bloku sa 20 drugih kućica sličnih obitelji, gdje sve te obitelji dijele jedan zajednički dio svog stambenog prostora, gdje ima puno toga, od parkinga, parka za djecu i slično, ali glavni dio je velika zajednička blagovaona. Način na koji zajednica funkcionira je da jednom mjesečno svaka obitelj ima zadatak kuhati za sve ostale i onda kogod želi se pojavi i pridruži. Tako da ima puno tog elementa i pomoći jedni drugima oko kuhanja, oko kućanskih poslova, oko čuvanja djece, ali isto tako ima i taj veliki element da se ljudi puno druže, da je zajednica dosta bliska, da se dobro znaju i da općenito imaju tu neku sigurnost i ugodno vrijeme koje provode skupa. Sis na posao ide biciklom, kao i njena djeca u školu, i radi kao sociolog. Njen posao nije toliko ležeran kao njena stambena zajednica, najviše zbog toga nosi puno velikih izazova. Uvijek radi neke nove projekte, uvijek radi na nekim novim slučajevima i to zna biti nekad dosta zahtjevno, dosta neočekivano na puno načina. Tako da ona na poslu pronalazi puno izazova, nekad čak i nešto stresa, ali te izazove vidi kao nešto što ju dosta motivira. Jednim dijelom, zbog toga kroz njih puno uči, a drugim njoj još bitnijim dijelom, zbog toga ima osjećaj da zbilja utječe na ljude s kojima radi i da na neki način utječe na pozitivan svijet, kreira nešto pozitivno za druge, daje taj neki svoj doprinos. Tako da je to isto jedan od izvora njenog zadovoljstva. Sis ne igra mogu već subotom. Naš treći lik, opet u toplije krajeve, je potpuno drugačiji od naše prve priče, a to je Douglas iz Singapura. Douglas je jako uspješan poduzetnik, ima 48 godina i njegov cijeli život je obilježen zapravo velikim uspjehom, ali i jako teškim radom. Douglas je počeo raditi još dok je studirao, uvijek se uzdržavao radeći po 2-3 posla u studiji i čim je završio studij je otvorio svoju malu firmu koja je danas izrasla u ogroman lanac sushi restorana, vrijedan 50 i nešto miliona dolara. Međutim, Douglas još uvijek jako naporno radi na tom svom poslu i taj rad ga jako ispunjava. Radi nekakvih 60 sati tjedno,
i van posla, naravno, volontirao hrpi dobrotvornih organizacija. Danas vam njegov uspjeh jako, jako veseli. Ne veseli ga zbog samog uspjeha, već ga veseli iz dva razloga. Jedan je izgrađen je na njegovim čvrstim principima i vrijednostima. On je svoj uspjeh izgradio na marljivošću, na dosljednošću, na fokusu, na teškom radu i to se prepozna na svakom koraku njegovog puta i to njega čini jako sretnim i ponosnim oko njegove priče. Međutim, Douglas je isto tako sretan jer je na neki način dosta pozitivno prepoznat od svoje okoline. S jedne strane, imate sve vanjske znakove, statuse i uspjeha, kao što se skupi auto, skupa kuća, djeca, ima 4 djece, djeca u privatnim školama, svi sa super uspjehom. I to je nešto što je u njegovoj zajednici dosta cijenjeno i dosta prepoznato, pa ga zbog toga veseli. Isto tako od svojih zaposlenika i kolega poznat kao neko ko je uvijek jako ljubazan, otvoren, s dobrim namjerama, želi pomoći ljudima i zbog toga je jako poštovan. Douglas prema svom životnom putu ima jako puno zahvalnosti. On shvaća da je svoj uspjeh ostvario svojim napornim radom, ali isto tako je jako zahvalan jer shvaća da to što je rođen u Singapuru je puno pomoglo da upravo ostvari svoj uspjeh na taj način i zapravo pomoglo u tom njegovom putu. Tako da s jedne strane je ponosan na sebe, ali s druge strane je i zahvalan na toj svojoj priči. Ako pitate Douglasa je li to to što je želio postići u životu, naravno odgovor je ne. On ima još brdo jako ambicioznih ciljeva i planova pred sobom i planira još puno, puno toga napraviti i postići u životu, naravno teškim radom. Pa eto, ove naše tri priče nekako dosta su slične, a dosta različite. Veći dio je dosta različit zapravo, ali imaju nekih sličnosti. A te sličnosti se uglavnom vrte oko toga da su sve tri priče o neke tri sretne, zadovoljne, ispunjene osobe, o neka tri sretna, zadovoljna, ispunjena života. Međutim, svako od njih je svoju sreću i svoje taj osjećaj ispunjenosti ostvario na neki potpuno različiti način. S jedne strane Alejandro je to ostvario živeći dosta opušten život i život jako bogat pozitivnim emocijama, pozitivnim interakcijama u svom okruženju. S druge strane, Sis je svoj životni put ostvarila na tom jednom balansu između ugodne stambene zajednice, između ugodnog okruženja i jednog dosta velikih izazova na poslu i osjećaja doprinosa, osjećaja da radi nešto što je bitno za svijet i bitno za druge. S treće strane imamo Douglasa, koja je opet potpuno svoja, potpuno drugačija priča. Douglas je svoj uspjeh ostvario na tom postizanju uspjeha, postizanju velikih ciljeva, ali njegova sreća se prvenstveno temelji na tome da su ti ciljevi jako u skladu s njegovim principima, s njegovim vrijednostima, s njegovom okolinom od koje je prepoznat. Pa eto, pozitivna psihologija, među ostalim, se bavi upravo ovakvim pričama. Bavi se istraživanjem ovakvih i puno, puno, puno više priča i srednjih života i ispunjenih pojedinaca i analizom, istraživanjem, znanstvenim zaključcima, strukturiranim metodičkim istraživanjima, što je to, kroz šta su ti pojedinci uspjeli ostvariti svoju sreću, što je to što od njih možemo naučiti, što je to što možemo implementirati i na druge ljude. Znači, na neki način, pozitivna psihologija sa svoje strane istraživanja pita pitanje koji su to temelji sretnog i ispunjenog života i onda proučava puno od tih temelja, od korištenja svojih snaga i vrlina, do pronalaska smisla u stvarima, do toga zašto neki ljudi imaju puno pozitivnih emocija, kako ih ostvaruju, kako možemo od njih učiti, ili možda zašto su neki ljudi jako otporni na životne poteškoće i što iz toga možemo naučiti. Dakle, istražuje jednostavno sve aspekte nečeg što čak više možemo nazvati ispunjen život nego sretan život. Sa druge strane, postoji i primijenjena grana pozitivne psihologije, to je ono čime se ja osobno više bavim, i to je strana u kojoj pokušavamo na temelju istraživanja i zaključaka pozitivne psihologije izvući, odnosno kreirati alate i metode koje možemo primijeniti. Možemo ih primijeniti u osobnom razvoju ili u radu organizacija, možemo ih primijeniti u poslovnom okruženju, u edukacijama, u terapijama, sa ciljem da ostvarimo nešto od neke pozitivne ciljeve, bilo nekakav možda sretniji život, bilo možda nekakvu bolju otpornost na životne poteškoće ili bilo što drugo što je cilj tog određenog okruženja na kojem radimo i u kojem želimo nešto izgraditi. To može biti čak i državno okruženje, primjer čega je onaj World Happiness Report spomenut prije, koji se puno bavi time kako različite države ostvaruju
više sreće kroz koje primjene. Ali da se mi vratimo na naše tri sredne priče i što je to što iz njih možemo naučiti? Jer ako vam samo kažem, a pozitivna psihologija se bavi sretnim pričama, zvuči malo onako ležerno, vjerujem. Ne, ideja iz tih sretnih priča upravo ukopati malo dublje, ukopati malo strukturiranije i pronaći neke zaključke, neke obrasce i neke poruke kako to možemo iskoristiti i primijeniti na različite aspekte života. Pa evo, ja ću ovdje samo podijeliti četiri od nekih temelja ili stupova koje možete prepoznati u svim ovim pričama i koji su jako važni za sretan i ispunjen život. Ne mogu reći da su to svi, ima ih puno više, ali ovo su neki od onih koji se vrlo često pojavljuju u različitim pričama i koji se pojavljuju kao neki od najbitnijih temelja za sretan život ili stupova sreća, ajmo reći. Pa prvi je, možda ste primijetili da svi naši pojedinci u ovim pričama imaju neke jasne ciljeve u životu, ili su ih imali, ili uglavnom ih još uvijek imaju, koji njima daju jako osjećaj smisla među ostalim, ali isto tako imaju i osjećaj da na tom svom putu prema tim ciljevima dobro napreduju, da ih spide na neki način i ostvaruju i da su na pravom putu. U isto vrijeme, dok love svoje ciljeve, ne zanemaruju neke male stvari. Ne zanemaruju stvari koje donose svakodnevno zadovoljstvo i svakodnevne pozitivne emocije, ne zanemaruju bliske ljude i da dopuštaju vremena za tu jednostavnu životnu radost i za trenutke ugodno provedene. Svi oni imaju i dosta veliku dozu zahvalnosti. Možda nisam u svakoj priči baš ušla u dubinu toga, ali to je nešto da se javlja kod svih njih i kod većine ljudi koji se smatraju sretnima i koji drugi prepoznaju kao sretni. A to je prepoznavanje da nam se u biti zahvalnost na puno naših životnih iskustava i zahvalnost na mjestu na kojem jesmo u životu i na stvarima koje nam se dogodi.